Sjećanja logoraša i danas su teška. Mučenja i torture i dalje pamte. U samo jednoj noći sa 23. na 24. juli 1992. godine iz sobe broj 3 logora Kerater ubijeno je oko 200 logoraša. Svaki se put posjetimo, znači, ubistava što se ovdje desilo, svaki se put posjetimo batina koje smo primile, imam tu mi čer i sin, sad sam im ispričao kako sam morao pasti ovdje travu. Zoran Režigić načarao i kad sam pasao travu, rekao sam da mi smeta nos, okrenuo me na beton i razbio mi nos, kar je gdje sad pas, više ti ne treba smetati nos. Teško mi je, svaki mi je dan. Skoro isto. Žalost i teško. I 40 godina imao, spavo je. Došli su ujutru, pola pet odveli i tu ubijen. I zna se koga je ubio i sve osuđenje, ali slabo osuđenje. Eto, pa tako, ne znam, sva se tresem. U Prijedoru se nadaju da je zakon o zabrani negiranja genocida koji je nametnuo visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko put prema istini i pravdi. Da je otišao, nije to uradio, mi bi pamtili njega kao nekoga ko nije nametnuo taj zakon, a ne međunarodnu zajednicu, ne članove PIK-a. Evo, pitajte sad ovdje ljude ko su članovi PIK-a, ko upravlja OHR-om, oni ne znaju nikoga nego Incka. Prema podacima Udruženja žrtava, kroz prijedorske logore prošlo je 30.000 prijedorčana. Do sada su posmrtni ostaci pronađeni na 499 lokacija, u 73 masovne grobnice, na području 10 općina i 3 države. Za još gotovo 500 osoba se i dalje traga. Za ratne zločine na području Prijedora u Haškom i sudu Bosne i Hercegovine osuđeno je 37 osoba. Preživjeli logoraši ističu da je važno da zakon o nestalima kojim je predviđeno obilježavanje svih stratišta u Bosni i Hercegovini konačno ugleda svjetlo dana i da se počne sa primjenom kako bi se omogućilo da se na svim mjestima stradanja ostave spomen obilježja za trajno sjećanje na sve žrtve.